Čim otvorimo društvene mreže ili nekakve portale, televiziju, vidimo lijepe žene koje su dotjerane, imaju krasne frizure, lice bez bora, ten porculanski, tijelo savršeno, tako su gibke, tako su skladne. I onda kad ih gledamo pomislimo da, tako bi i mi trebali izgledati. Ali iskreno, kada pomislite njihov režim života, od ujutro kada se ustanu, kao prvo posvećene su isključivo sebi i svom izgledu jer im je to posao. Što znači da im nutricionisti sklapaju način prehrane, ne ono što vole, nego ono što se mora jesti kako bi održale upravo takvo tijelo. Vježbaju po 4, 5 ili 6 sati dnevno. Imaju točno određeno vrijeme kada će raditi što kako bi kasnije se pojavile onakve kakve ih mi vidimo. A plus toga budemo realni, postoji Photoshop, postoji način kako se to može prikazati na našim društvenim mrežama kako bi se naš izgled poboljšao. To neki i od nas upotrebljavaju. Doista, sad je pravo pitanje, želimo li mi to? Je li vječna mladost naš pravi cilj u životu? Ili želimo kvalitetan i zdravi život, kvalitetnu i zdravu starost? Želimo li dočekati našu starost zdravi na takav način da si možemo ispuniti sve one želje koje smo možda tajili nekad u svojoj mladosti? Naravno da svako od nas želi izgledati lijepo, želi imati lijepo lice, želi imati lijep ten, zdravu kosu. Ali nijedna krema, nijedan šampon ne može popraviti ono što smo si pokvarili našim lošim navikama, a najviše nepravilnom prehranom. Kada pređemo 50 godina, naše tijelo počinje raditi sporije, naš je metabolizam usporeniji. Čak za 1/3 energije troši manje nego u našoj mladosti. To se događa jednostavno zbog naših godina, zato što smo ušli u klimakterij, zato što jednostavno naše stanice rade sporije. A i mi se ponašamo tako. Češće malo prilegnemo, gledamo televizor, usporeniji smo, pravimo pauze između nekih naših radova i čini mi se da se uskladimo upravo sa tim našim godinama. Upravo ti novi događaji koji se događaju našem tijelu, te promjene, traže i drugačije navike. Trebamo promijeniti navike u prehrani, smanjiti količinu prehrane za 1/3. Odrediti si tanjur na koji ćemo staviti hranu koju ćemo pojesti, ali ta količina treba biti za 1/3 manja nego što smo jeli prije. I na takav način se naviknuti. Ja nisam pristalica asketskih načina prehrane ili nametanja nečega ovo morate ili ovo ne morate ili ovo ne smijete. Svako od nas ima nekakvu hranu koju voli ili koju ne voli. Ako je ne volite, pa naravno da je nećete pojesti. Ali treba prilagoditi hranu upravo onom načinu života kakav vodite, a to je smanjiti za 1/3 nakon 50. godine života. Druga stvar koju zaboravljaju i mladi i stari jeste pokret, vježbanje, hodanje, tai chi, boravak u prirodi, vožnja biciklom. Sve je to ono što pokreće naše tijelo. Bez obzira na sve preporuke koje mi čujemo svakodnevno, 10.000 koraka, ovoliko vježbi, ovoliko kalorija treba potrošiti, treba prilagoditi vježbe našem tijelu i onome što mi možemo, što naravno ovisi o našim mogućnostima, našem zdravlju i o debljini, pa ćemo tako i prilagoditi naše tijelo. Ali potrebno je uvesti svakodnevno kretanje. Da li će to biti 15 minuta hoda, onda je to 15 minuta hoda, osjećat ćete se puno bolje. I što je još važnije i što svi zaborave, kada se prođe 50 godina dolazi do propadanja mišićnog tkiva. Nažalost, bez obzira što mi radili, mišićno tkivo postaje sve tanje i sve slabije. I za razliku od silnih preporuka da se trebamo više odmarati, ne trebamo se više odmarati i trebamo prilagoditi vježbe našim mogućnostima, ali sa opterećenjem. Pa tako raditi sa malim bučicama makar od pola kile ili kada se šetamo možda uzeti neko opterećenje, staviti u ruksak i na takav način hodati kako bismo pojačali naše mišiće, na taj način ubrzali naš metabolizam i očuvali naše kosti. Još jedan faktor koji bitno utječe na naše zdravlje i na naš mir je stres. Stres ne možemo izbjeći. Sve ono što nam se događa svakodnevno je nekakav oblik stresa.
Jedino zavisi od toga na koji način ćemo ga mi doživjeti i kakav će taj stres biti. Naravno da oni lošiji događaji, veće opterećenje na poslu i to će nam izazvati veći stres, smanjit će nam imunitet, oštetit će nam spavanje, osjetit ćemo se nemirno i vrlo često se tada javljaju nekakve prehlade ili gljivične infekcije i mi se ne osjećamo dobro. Ako želimo promijeniti sve ovo što nam se događa, ako želimo promijeniti naš način života i postići longevity, a longevity je upravo ono što svi želimo, tada nam treba mir. Trebamo naći način kako ćemo svoje tijelo i nas smiriti. Kako ćemo naći rješenje za sve ovo što se događa oko nas. Ako ne možemo nešto riješiti, onda nećemo to riješiti. Riješit ćemo ono što možemo u nama. Da li ćemo prošetati, da li ćemo vježbati. Možda ćemo sa prijateljicama otići na kavu i nekako drugačije smiriti naše vrijeme i provesti kako bismo doista uveli mir u naš život. I na taj način ćemo postići longevity. Što to znači? Ne vječnu mladost, nego dug, kvalitetan i zdravi život koji ćemo provesti na takav način da će nam starost donijeti zadovoljstvo, zdravlje i sreću. Kada promijenimo navike, ne postajemo mlađe, ali postajemo bolje. I to se vidi na našem tijelu, na našem licu, u našim očima. Naše bore nisu kraj ljepote. One su dokaz da smo živjele.